Kao nezavisni kandidat za predstojeće parlamentarne izbore, petrinjski gradonačelnik Darinko Dumbović ušao je u koaliciju Uspješna Hrvatska. Dumbović se tako pridružio timu kojeg čine Radimir Čačić, predsjednik Narodne stranke Reformisti, i Ivo Josipović, predsjednik stranke Naprijed Hrvatska, Progresivni savez. Mislim da je ovo zadnja šansa. Šansa ne samo za mene kao političara, koji vrlo dobro znam u zadnjih 25 godina što sam tražio od politike i na neki način što je ta politika mogla i htjela i morala artikulirati za područje u kojem živim. Gledajući da ovaj prostor sigurno zaslužuje više i znam uvijek naglasiti, ovo područje je u Domovinskom ratu platilo ogromnu cijenu i ta cijena je nemjerljiva. Mi smo ostali ovdje napušteni, zapušteni, prije svega od centralizirane države. Mi moramo to promijeniti. Ljudi koji su spremni se angažirati, založiti i odraditi projekte koji poboljšavaju kvalitetu života na ovom prostoru su u ovih 20 godina bili vrlo rijetki. Darinko Dumbović je, bez da mu na bilo kakav način podilazim, to jednostavno govore brojevi, on je takav čovjek, on se potpuno daje kad radi posao za svoj mjesni odbor, za svoj grad, daje sve od sebe, maksimalno se angažira, spreman je poslušati savjete, spreman je stvari profesionalno raditi, spreman je angažirati stručne ekipe. Ne smijemo ovdje ostati statistika, ne želimo biti statistika, želimo biti i bili smo u jednom trenutku, sad mogu reći otvoreno, u ratu broj i za pregovore. Danas smo ovdje statistika u EU. Želimo ovdje u pravom smislu reći dati do znanja da ovo područje zaslužuje više. Ovdje od Kupe do Une živi bliže 70.000 ljudi. To je skoro pola županije. Kao što je rekao gradonačelnik, ovaj prostor je stalno na rubu. On je stalno izvan fokusa. I nitko, zaista nitko ovih 25 godina nije zastupao na državnoj razini interese Sisačko-moslavačke županije. Mi ovdje moramo jednostavno reći, mi ne želimo ostati destinacija nuklearnog otpada. Ono što želimo jasno reći, da, želimo brzu cestu. Brza cesta donosi brzi razvoj. I ono što danas imamo problem svakog građanina, čovjeka koji je došao ovdje živjeti, koji želi imati svoju kuću, koji želi imati ono što je jedan kroz jedan, to mislimo na Hrvate koji su došli iz Bosne i Hercegovine. I ne samo za njih, nego za sve one mlade ljude, za sve ono u budućnosti što moramo zaštititi, što potičemo i što država ne smije u ovom području gledati nas na način da države ima svuda, samo je nema gdje treba. Nje nema ovdje gdje se stvarala, tu gdje, koja se stvarala na kraju krajeva krvlju hrvatskih poginulih branitelja, i smatram da to moramo jasno reći. 10. Mi ovdje imamo problem imovinskih odnosa, imamo problem devastacije prostora, imamo problem hrvatskih šuma koja nam rade katastrofu. Ovdje se ponašamo na ovom području kao da smo kolonija. Mi nismo kolonija, nego smo upravo ljudi koji želimo da ono što nam uzmu, da nam vrate. Vrate kroz proračunska sredstva. To zaslužuju ovi građani i žele samo standard. Hrvatska je, nažalost, jedna bolesno centralizirana zemlja. Tragično centralizirana zemlja, protiv toga se treba boriti, ali ovog trenutka je to tako. I ako vi nemate snage da utječete na državnoj razini, grad, općina, županija imaju male šanse. Vi morate steći tu snagu. To se ne stiče glasanjem za lijevi ili desni centar. Do sada su ljudi to ovdje činili, glasali su lijevo i desno, rezultati su vidljivi, nisu dobri. Imali smo 6 elementarnih poplava koje su donesle strašnu štetu. Nismo dobili ni jednu kunu i ne razmišlja se kako i na koji način napraviti ovaj dio sigurnosti građana od poplava i svega. To su stotine pitanja. To država za nas nema odgovore. Oni imaju odgovore gdje imaju mišiće, a mišiće su saborski zastupnici. Mi ne smijemo voditi takvu politiku. Mi u našoj koaliciji vjerujemo da je razvoj, napredak jedini ključ za bolji život. Ovdje u gospodinu Dumboviću smo prepoznali čovjeka od projekta, čovjeka koji razumije logiku projekata, razvoja i koji za sebe ima rezultate. I upravo zato mi je jako drago da će ovo zajedničku listu
pod nazivom Koalicije Uspješna Hrvatska ovdje u 6. izbornoj jedinici voditi upravo gospodin Dubović. Osnovna načela i ciljevi koalicijskog programa predstavljeni su u Hrvatskom domu u Petrinji. Mi predlažemo jedan set važnih reformi. Najvažnije je ta da hoćemo više novaca i više odgovornosti lokalnoj zajednici. Želimo regionalizaciju i decentralizaciju istinsku. Nadalje, želimo povećati broj radnih mjesta. Nažalost, broj radnih mjesta u Hrvatskoj pada, pada zato jer nema razvoja. Želimo više investicija, domaćih i stranih. Dumbović ističe i kako će bez obzira na uspjeh na parlamentarnim izborima i dalje ostati gradonačelnik Petrinje. Smisao bavljenja politikom prije svega je kako i na koji način napraviti gospodarski obrat. Snažno u to vjerujem, zbog toga živim u politici i sav smisao bavljenja politikom da ovaj grad i ovaj kraj ima već jedan puta čovjeka koji će bezkompromisno doći u Sabor i reći želimo to, to i to. I to ti interesa i ti novaca nema kojeg smijemo prodati. To su upravo ljudi koji ovdje jesu i koji traže upravo od mene da ja to budem. I smatram da ću to odraditi dobro. Do sada je to odlično odradio na razini grada Petrinje. Siguran sam da njegova ambicija da tu ulogu odradi i za ovu regiju i za Sisačko-moslavačku županiju ima temelje, ima puno razloga da građani ove županije mu daju glas. On će biti nestranački kandidat reformista, bit će prvi na listi i ja vjerujem da se mi možemo ovdje boriti i za dva mandata, a za Darinka sam, rekao bih, skoro siguran da će zastupati interese ovog prostora sutra u Saboru. Ja ne želim nikada napustiti Petrinju dogotovo da odluče građani. Ja ovdje ostajem gradonačelnik, idemo zajedno pokušati, idemo zajedno vidjeti što možemo napraviti. Ja sam zato spreman. Normalno, ne mogu bez vas.